Epo! Da, čuo sam da se tako sad HDZ-ovce plaši s uredom europskog tužitelja, ali vi niste HDZ-ovci, tako da Domagoj! Da, još jednu epizodu moram odraditi jer je Borna bio bolestan. E, to znam da vas plaši, još jedna epizoda sa mnom, ali evo, potrudit ću se da ne bude preduga. Nemam ja šta tu pametno više da vam kažem o istosti svega oko nas. A i sam osjetim da glupavim kako starim. Naprimjer, u ponedjeljak navečer, nakon što sam konačno zakrpao probušenu gumu na autu, krepao mi je akumulator. Sad majstor ne radi, ali radi trgovina sa rezervnim dijelovima. I upali mi auto dobročinitelj s klemama, a nije klem niti glavaš. I odvezem se do trgovine, ne gasim auto naravno, i kupim, to jest opljačkaju me za novi akumulator. I dovezem ga doma. Hrabro ugasim auto koji više neće upalit, otvorim haubu, zaključam auto, odem po alat, uglavim mobitel na motoru, upalim bljeskalicu da mi svijetli dok paralelno gledam video na YouTube-u s naslovom kako promijeniti akumulator na Mazdi 3 iz 2012. I bome neki dobri brat Indijac sve super objasni, ja sve lijepo razmontiram, kleme maknem, nosač također, iščupam stari akumulator, odem do GPK-a ponovi, a GPK je zaključan. I centralno uključavanje naravno ne radi, jer sam upravo iščupao izvor napajanja. I problem s ključem, uključiti bar vozačeva vrata koja jedina imaju bravu, pa da uđem u auto i spuštanjem sjedala dođem do novog akumulatora, ali ne, nema otključavanja ničega bez akumulatora. I poluglasno si opsujem samog sebe glupo, kretenskog, idiotskog i vratim stari akumulator nazad, vratim u klem, otključam auto koji sad ima napon, izvadim novi akumulator, odložim ga kod auta, skinem kleme sa starog, iščupam stari akumulator, ubacim novi, pričustim nosač, spojim u kleme, sjednem u auto, okrenem ključ i on se upali bolje nego zub na zubarev neradni produženi vikend. I ovu nebitnu anegdotu ispričao sam vam samo da se zahvalim našim podržislavima i podrži slavama što nas polomljene, bolesne, glupe i dalje sponzoriraju. Hvala vam svima. I montaža, dajte sad svima onu jednu ljutu špicu. Dobro večer svima vama koji gledate Prime Time, 386. nam je tjedan, veslanja na galiji i stvari nisu zbilja bile tako loše ovaj tjedan. Konačno je došlo do kratkotrajnog primirja u Gazi i Izraelu. Izrael je dakako zadnjih sati do početka primirja još ekstra pojačao bombardiranje jer znam ja kako je to kad ti ono ističe pretplata za World of Warcraft pa onda ekstra dugo igraš u komadu da iscijediš tu pretplatu do kraja. S tim da ova poredba samo donekle funkcionira, jer i meni je bilo više žao ubijanja NPC divljih svinja u WoW-u, nego izraelskoj vladi žao ubijanja civila. I predah u Gazi će dobro doći svima, civilima da dođu do humanitarne pomoći, taocima da dođu do slobode, Hamasu da se pregrupira, a Izraelu možda da razmisli o svojim brojkama, jer na jednog ubijenog borca Hamasa ubije 6 civila, što znači da bi za eliminaciju 40.000 boraca Hamasa morali ubiti 240.000 civila. Od dobrih vijesti tu je i ona da se Irska konačno od otoka veselih crvenokosih bodula, što rado primaju sve migrante, konačno spustila na razinu svih nas u ostatku Europe, jer je nakon napada jednog migranta nožem gorio Dublin i provalila je silna frustracija i mržnja prema svim dotepencima, a među kojima su onda i mnogi Hrvati. Kako su si čitavu tu stvar mrzitelji i dalje tumačili kad su čuli da je drugi migrant svojom intervencijom zaustavio taj napad prvog migranta, e to ostavljamo njihovim savjestima i kognitivnim disonancama. Od dobrih vijesti tu je jedna domaća. Mario Banožić zvani Bane, što na engleskom Bane znači propast, e pa Bane nam se oporavio dovoljno da je napustio bolnicu i prvi put se obratio javnosti. Bivši ministar obrane Mario Banožić, koji je pušten iz bolnice na kućno liječenje nakon teške prometne nesreće, prvi put se oglasio svemu na društvenim mrežama. Izrazio je duboku sućut obitelji Gorana Šarića, koji je smrtno stradao, u žaljenje i cjelokupnoj hrvatskoj javnosti. Komentirao je svoje razrješenje. Poručuje kako drži da se radi o ispravnom potezu. Novom ministru Ivanu Anušiću poželio je sreću na novoj poziciji. F,
Formulacija je bila: nesreća se dogodila. Puf, nijotkud, iz ničega. Njegovom autu u lijevoj traci ispriječio se kombi koji je vozio u svojoj desnoj traci. I to se ljudima stalno događa. Normalno voze lijevom stranom ceste, kulturno, engleski, kada je to auta koji vozi svojom desnom trakom i nesreća se dogodila. Al bare nam je jedno jasno. Bane je teškoj nesreći unatoč dovoljno promućuran da se ne usosi i prizna nekakvu krivicu za tu nesreću. Izrazio je sućut obitelji poginulog i žaljenje prema javnosti zbog nesreće. Ali tko je kriv? Ha, ne. Krivo je more. Panonsko. I dodatan dokaz njegove prisebnosti i predomišljanja oko aktivacije saborskog mandata, jer kalkulira čovjek da bi izbori mogli biti na proljeće, a to je za 4-5 mjeseci, i onda brate na biro za zapošljavanje. Ovako sa 6+6 je pola godine na ministarskoj plaći, a onda pola godine na pola ministarske plaće. A do studenog 2024. godine, a ljudi svašta zaborave, izgube iz fokusa nekog tamo nepopularnog ministra obrane iz prošle vlade koji je skrivio prometnu nesreću sa smrtnom posljedicom. A on lijepo kao doktor Banožić, stručnjak za e-marketing, predaje studentima na nekom od sveučilišta ili veleučilišta na istoku Hrvatske. E pa ako je to sve ovako razumno isplanirao, znači zbilja je priseban. I bio bi red da ga DORH pozove ili dođe u kućnu posjetu te ga konačno ispita o nesreći. I kako se to ona točno dogodila? A kako smo već navikli da na ministri obrane još od Krstičevića imaju zanimljive akademske probleme, red je i da najnoviji ministar demonstrira svoje. S kineziološkog fakulteta tvrde da je Anušić prvostupanjsku diplomu stekao 2021. a do ponedjeljka prije podne imao je aktivan status apsolventa. Nakon saznanja medija novi ministar mijenja ploču. Nakon objave članka u mom studiju uvidio sam da će moja ministarska funkcija ipak izazvati velik interes i potencijalno stvarati pritisak profesorima fakulteta na kojem studiram. Stoga sam odlučio zamrznuti studentski status. Želim i fakultet i profesore rasteretiti pritiska i interesa zbog dužnosti koju trenutačno obnašam. A znači nije nakon ministra doktora ministar bakalar, nego ministar apsolvent. A biti ministar obrane, obilaziti vojarne po Hrvatskoj, odlaziti na sastanke u NATO, putovati u Ukrajinu na sastanke s tamošnjim kolegom ministrom obrane, to ja zovem apsolventsko putovanje. Ali ne, ipak je zamrznuo taj status. Biće da je menza ministarstvu bolja od SC-a, ali sumnjam da išta tamo finije od punjenog pilećeg pomfrija i kupusa. U svakom slučaju imamo jednu potencijalnu situaciju s ministrom manje, a koja je već neko vrijeme problem s našim političarima, koji kad dođu na neku političku funkciju, onda se odluče posvetiti svojim akademskim karijerama. Mislim, sjetite se samo predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, koja sad kad nije predsjednica već skoro 5 godina, do sada još nije doktorirala, ali je za vrijeme odgovorne funkcije predsjednice Republike to započela. I baš zato mi je dobra jedna stvar koju je novi ministar dobro rekao dok su ga rešetale na povjerenstvu za obranu. Nije obrazovanje ono što čini čovjeka kvalitetnim, dobrim ministrom, dobrim čovjekom, prijateljem, ocem, ministrom, nego njegove ljudske kvalitete. Da živimo u nekoj Arkadiji gdje se obrazovanje jako cijeni, gdje su akademski kriteriji jako visoki, gdje se puno ulaže u tu sferu društva, pa su onda i osnovne i srednje škole, te fakulteti, rasadnici vrhunskog kadra, profesori su vrhunski plaćeni, eruditi, intelektualci, a sama sveučilišta visoko kotiraju na svjetskim top listama, tad bih se s ministrom djelomično složio da su ljudske kvalitete bitnije od titula. No u Hrvatskoj ljudske kvalitete su nažalost jedino u što se možemo pouzdati, jer u akademske titule ljudi koji su prodefilirali kroz suvremenu hrvatsku političku povijest teško je pouzdati se. Dr. Tuđman, magistar Đapić, dr. Sanader i magistar Vaso Brkić, pa onda dr. Burilović, dr. Škoro, dr. Banožić, dr. Mihanović, dr. Bačo Bačić i još jedan dr. Sanader. I dodajte svima njima sve njihove mentore, koji su možda stvarni doktori i profesori, ali mi je nedostajalo ih ljudskih kvaliteta da obrane svoje znanosti i svoja sveučilišta od doktora lažnjaka političkih moćnika. Ne zaboravimo ni doktore Borase, ni doktore Čovića, doktore Đape i sve one koji su glasali za njihove visoke pozicije na sveučilištu. I posolimo sve to s neznanim tisućama lažnjaka s diplomama s benzinskih postaja u Srbiji i BiH. I sve to,
toliko je obezvrijedilo akademske titule da Anušić zbilja u pravu. Naravno, ako je i sam toga svjestan, zašto je onda uopće 30 godina pokušavao taj fak završiti? Htio je uklopiti se u stranci među ljudima koji nemaju ljudske kvalitete. I sretno s tim, Anušiću. I da nastavimo dalje s onima koji nemaju ljudske kvalitete. Psihologinja Valerija Kanđera, koja je javno tražila smještaj za 6-godišnju djevojčicu s teškoćama u razvoju, dobila je upozorenje pred otkaz, a za djevojčicu koja je privremeno smještena u centru Slava Raškaj još nije pronađen trajni smještaj. Stručnjaci tvrde da ima još djece koje se ne može pronaći smještaj, a šefica Zavoda za socijalni rad sve demantira. Kriknula sam i prije godine pol kad nismo mogli petero djece smjestiti. Kriknula sam i kad se dogodila tragedija s djevojčicom Nicole, a mogla bih kričati barem jednom mjesečno. Više je puta psihologinja Valerija Kanđera upozoravala na probleme u sustavu socijalne skrbi. No kada je javno napisala da ne mogu pronaći smještaj za 6-godišnju djevojčicu s teškoćama u razvoju, a koja je izuzeta iz svoje biološke obitelji, poslana joj inspekcija, a onda uručeno je upozorenje pred otkaz. Potvrdila je to i njezina šefica koja od samog početka demantira bilo kakve probleme. Upozorenje je dano prije svega zbog nepravovremenog postupanja, zbog nepostupanja sukladno načelu žurnosti obiteljskog zakona i zbog toga što uslijed ugrožavajućih uvjeta djevojčice nisu bili zaštićeni njezina prava i interesi i izuzimanje djevojčice je trebalo biti puno ranije realizirano. Wow! Svi mi znamo za onaj jedan tip ljudske organizacije koji jako loše reagira na transparentnost, otvorenost, izlazak u javnost. Mafija! Samo bi mafija na nečiji iskreni apel, nekoga tko se našao u bezizlaznoj situaciji, reagirala tako svetoljubivo i kaznila ga za isto to izdvajanje iz obitelji koje nije uspjela provesti jer nije bilo nigdje smještaja. Ali to mafiju ne zanima, nego te ona kažnjava što to izdvajanje nisi provela ranije, mada ga ranije možda nisi mogla ni provesti baš zato što nemaš gdje izdvojiti to dijete. Kažnjen si od mafije za ono što nisi izvršio, mada nemaš uvjete za to izvršiti. Naravno, mafija neće kazniti samu sebe što onemogućava ljudima da rade svoj posao. Ne. Kažnjeni su samo oni onemogućeni koji nisu imali mogućnosti za rad i progovorili su o tome. Kakva kvaka 22. I možda sam uvrijedio glavešine u sustavu socijalne skrbi i njihovog ministra Piletića, ali mislim da je mafija najblaži naziv koji mogu dati ljudima koji se još nisu pobrinuli za spomenutu djevojčicu i omogućili joj trajno rješenje, ali zato je kazna već izrečena zviždačici iz sustava. To je baš posvemašnji manjak ljudskih kvaliteta. Ali nisu jedini. Pučka pravobraniteljica Tena Šimonović-Einwalter u svom izvješću je zaključila da je pacijentici Lini Budak povrijeđeno ustavno pravo na zdravlje. Kako je jučer izjavila u našoj točki na tjedan, Lina Budak nije dobila jasnu uputu o podizanju nalaza, te stoga ne može biti sama odgovorna za njihovo nepravodobno uručivanje. Navela je i da Budak nije bila cjelovito informirana o operaciji na kojoj je trebala dati informirani pristanak. Zaključeno je i da su upute KBC-a Sestara Milosrdnica o dijagnostičkoj pretrazi MR dojke diskriminatorne za žene jer određuju jasan termin samo za one koje imaju menstruaciju. Za razliku od bolničkih povjerenstava i inspekcije resornog ministarstva zdravstva koje su u rekordnom roku od par tjedana odbacile pritužbe Line Budak, pučka pravobraniteljica istragu je provodila mjesecima. Iz resornog ministarstva danas kažu da će se o izvješću očitovati u zakonskom roku, a iz Zavoda za zdravstveno osiguranje navode da ne postavljaju indikacije za liječenje, niti su nadležni za stručni rad liječnika, te ne utječu na njihove stručne prosudbe oko liječenja. Kad ikad su ministar Beroš i njegove inspekcije gaslightali gospođu Budak, izrugivali joj se i umanjivali njezine probleme te svoju odgovornost. I već smo svi zaboravili za ovaj slučaj kada ono pravobraniteljica je utvrdila kršenje njezinih prava kao pacijentice i grube propuste sustava. I dan kasnije su ministra Beroša pitali hoće li se ispričati, a za što on ne želi ni čuti, jer ni on ni njegov sustav kojem je na čelu nisu pogriješili. I kad ga gospođa zove na javno sučeljavanje, sad nakon svega on to odbija, jer to nije zadatak ministra.
a usput prigrabljuje zasluge za sebe i sustav, jer eto u drugoj bolnici u Dubravi gospođu su pomogli, pa eto vidite da smo mi sustav, dakle ja, super. Isprike nema, inspekcije su rekle svoje. Naravno, ako je sve super sa sustavom, bolnicom i tretmanom pacijenta, zašto onda ovo? Ali zbog slučaja pacijentice Line Budak, koja je izašla u javnost upravo na N1 televiziji, ipak se uvode promjene. Iz KBC-a sestre Milosrdnice najavili su da će bolnica sve nalaze slati obiteljskim liječnicima. Ne žele da im se ponovi da pacijentica 7 mjeseci nije obaviještena da boluje od raka, poručuju. Kod uzimanja patohistološkog nalaza pacijenta će obavijestiti da će nalaz biti kod obiteljskog liječnika, ali i da ga mogu osobno podići ako žele. Uvedeno je da liječnik specijalist upućuje pacijenta na kontrolni pregled radi preuzimanja PHD-a i nastavka liječenja. Medicinska sestra naručit će pacijenta na kontrolu i dati mu potvrdu o naručivanju s terminom kontrole. Pola sata nakon preuzimanja termina kontrole na šalteru specijalističke ambulante, pacijent će dobiti SMS poruku o zakazanom terminu te obavijest kako može termin otkazati. I znam, ovo je dobro da je tako i siguran sam da je i gospođi Budak drago da je njezin slučaj doveo do promjena. Ali imam osjećaj da je samo kod nas moguće da sustav počini kardinalnu grešku, nakon istrage budu i sustav i svi u njega uključeni nevini za tu kardinalnu grešku, a onda ipak naprave izmjene u tom sustavu kako se ne bi dogodila ponovno kardinalna greška koja naravno nije se uopće ni dogodila. To su te ljudske kvalitete o kojima je pričao Anušić. A inače, uhitio je USKOK ovaj tjedan mnoge ljudske kvalitete, neke od prije poznate istražnim organima po svojim ljudskim kvalitetama. Policija u akciji. Od jutra pretresi u kući na zagrebačkoj adresi Zorana Pripuza. USKOK njega i još 4 ljudi istražuje zbog bespravne gradnje na Murteru i malverzacija s izdavanjem dozvola za kamp. E, moram ovo zaustaviti. Čekaj, šta je ono bilo u dvorištu između Audija i Mercedesa? Lexus. Šta Pripuzi voze? Lexus. Pa to je glorificirana Toyota. Ja čovjek bi pomislio da su to neki kontroverzni biznismeni s mafijaškim prizvukom i njemačkim crnim limuzinama. Kad ono Toyota se vozi, a? Da nekom zaprijete vožnjom u gepeku Toyota, taj bi im se nasmijao. Ajmo dalje. Uhićenja i hitne dokazne radnje provodi PNUSKOK u koordinaciji s USKOK-om. Navedene radnje provode se na području Zagreba i Šibensko-kninske županije u odnosu na 5 osoba za koje se osnovano sumnja da su počinile kaznena djela protiv službene dužnosti. Uz Pripuza uhićen je vlasnik jednog kampa Dario Filipi, nekadašnji predsjednik Hrvatske udruge kampova Eduard Maržić, ugostitelj Boris Kulušić i bivša službenica odjela za gospodarstvo i turizam Šibensko-kninske županije Neda Livljanić. Službenica je otišla svojevoljno prije svih ovih istraga, prije jedno 6 mjeseci, možda više. Ne znam nikakve druge informacije, osim da smo mi nakon informacija iz medija pokrenuli reviziju tog postupka sukladno Zakonu o općem upravnom postupku. To rješenje je jedno mjesec i pol dana, skoro pa dva, i poništeno. I stranka se žalila ministarstvu turizma. To je ta ljudska kvaliteta za jedan dobar turistički kamp. Investitor od prije poznat po sukobima sa zakonom, stručnjak za kampove, ugostitelj i službenica županije. Naravno, ova posljednja službenica ti treba jer onaj prvotni investitor prvo podigne čitav kamp i ogradi ga, a tek onda ga legalizira. I nije investitor kriv, pa nema baš iskustva s poštivanjem zakona. Kad je bio mali, upao je u krivo društvo na Knežiji i ostanu te krive navike, šta ćeš? Mislim, kad ti je Nikica Jelaveć friend iz sudske klupe, ilegalno sagrađeni turistički kamp je sigurno jedno od manjih zala koje si počinio. Ali, evo, ovo zlo je bar pokušao legalizirat. Kazne nije plaćao, nije on baš odsluživanje ikakvih kazni. Ali evo, popravlja se, hoće ilegalno legalizirat. Nažalost, to je ilegalan vid legalizacije, ali ni to čovjek ne zna, jebimo. Ali evo, išao je preko županijske službenice, ona mu je sve omogućila i napustila posao. Sad je Pripuz bio grub ili dovoljno darežljiv, žena je otišla s posla. Očito je bilo dosta prijetnji ili novaca, budemo vidjeli.
I Pripuz je nekad bio dio nekadašnje zločinačke organizacije, najpoznatije dok HDZ nije dobio presudu da su oni zločinačka organizacija, što recimo Pripuz čak i nije dobio tu presudu, ali eto, Pripuz je ozloglašen, a HDZ nije. Ali evo, čovjek kao čelava i bezvrata pojava s takvom mafijaškom prošlošću, naravno da od njega očekujemo ovakve ilegalnosti. Jer on nema one Anušićeve ljudske kvalitete. No što s našom političkom, upravljačkom i medicinskom elitom? I u ovom slučaju imamo situaciju da je državni inspektorat naredio rušenje, da su odrezane kazne, a da su se neke od tih kampova, čujemo, cijelo ljeto rentali i da su u njih dolazili turisti i da se od njih zarađivalo. Dakle, niti oni slušaju institucije ove Republike Hrvatske, niti to radi Barbarić, šef HEP-a koji isto tako ima takvu vilu, niti to radi Rajković, strateški partner Plenkovića s kojim radi veliku privatnu onkološku bolnicu. Ne, zbilja, zašto bi Zoran Pripuz bio budala i plaćao neke kazne ili rušio svoj kamp kad to ne radi uvaženi član HDZ-a i predsjednik uprave HEP-a Barbarić? Zašto je nešto dozvoljeno Jupiterima iz jedne zločinačke organizacije, a nije volovima iz jedne druge? I da podebljam svoju zbunjenost time zašto se progoni Zorana Pripuza, prije par dana u Zagrebu je održana velika tribina prodajnog mindseta. I glavni govornik, velika zvijezda čitavog događanja poduzetničkog naroda, bio Jordan Belfort. Vama poznati kao Vuk s Wall Streeta, kojeg je u istoimenom filmu glumio Leonardo DiCaprio. Jeste gledali film? Ako niste, slučajno. Riječ je o čovjeku koji je krajem 80. i početkom 90. godinama varao ljude burzovnim manipulacijama, besramno se obogatio, izgubio njihov novac, žestoko se drogirao, na kraju u nagodbi s FBI-em ozvučen je uvalio sve svoje suradnike, za sebe isposlovao 4 godine zatvora i vraćanje 100 milijuna dolara klijentima od izgubljenih 200 milijuna. I otkako se vratio iz zatvora, plaćao u par navrata svoj dug, došavši do malo više od pola milijuna dolara. I onda je stao. Od svih novaca zarađenih od knjige i filma Vuk s Wall Streeta, dao je 20.000 dolara za vraćanje duga. Sad piše knjige i putuje po svijetu kao motivacijski govornik, koji priča Hrvatima o prodajnom mindsetu. Osuđeni kriminalac koji je dužan 100 milijuna dolara. On priča o tome kako trgovati, kako biti poduzetnik. Prezentira svoje ljudske kvalitete. To je kao da na predavanje o ljudskim pravima ratnih zarobljenika zovete Veselina Šljivančanina. Zbilja ne znam zašto Zoran Pripuz kokošare s nekim tamo ilegalnim kampovima uz obalu, kad bi mogao okretati puno veću lovu kao motivacijski govornik koji prepričava svoja poduzetnička iskustva iz 90-ih. On, za razliku od Belforta, nije još nikad bio osuđen za nešto. Kao Ivica Todorić, na primjer, ali postoji mogućnost da Hrvatska bude osuđena i ovršena od Ivice Todorića, jer mu je po njegovom mišljenju nezakonito oduzela Agrokor. I tu je opasnost od 7 milijardi eura. Pa imamo nekakav prijedlog što da radimo? Da, nakon što je održana sjednica saborskog odbora za pravosuđe na kojoj je glavna tema bio Agrokor, i dalje pristižu reakcije na cijeli slučaj. Jučer se, podsjetimo, raspravljalo o sudbini arbitražnog postupka i vještačenju vrijednom više od 1 milijun eura koje je Visoki kazneni sud proglasio nezakonitim. SDP brine koliko bi zbog cijele priče financijski mogli ispaštati građani ako Hrvatska izgubi spor protiv Todorića. Zato su danas iznijeli svoje prijedloge o tome kako riješiti tu situaciju. Pozivaju se na odluku Njemačkog saveznog vrhovnog suda koji je donio odluku da svi njemački sudovi u svakom trenutku dok postupak arbitraže traje imaju pravo odlučiti je li takav arbitražni postupak dopušten ili nije. DORH već sutra može ustati tužbom pred nadležnim hrvatskim sudom, Trgovačkim sudom u Zagrebu, i tražiti da se ovaj postupak arbitraže proglasi nedopuštenim. Nakon toga, već u samoj tužbi, a najkasnije na prvom ročištu, može tražiti da se obratimo Europskom sudu kako bi se primjena takve odluke proširila na sve države članice Europske unije. Opa, SDP ipak živ, a? I ovo zvuči kao solidan prijedlog. Nismo mi Njemačka, ali zašto ne prevenirati neke stvari ako možemo? Zašto bi svi plaćali muljaže, pljačku i krađu na relaciji HDZ i Todorić?
Što kaže ministar gospodarstva na ovo? Kako njemu ovaj prijedlog zvuči? Pazite, evo, zvuči tako što mi danas ovdje počinjemo radove koji će još jače pozicionirati Hrvatsku na energetskoj karti Europe, a od njih imamo nekakve zahtjeve za nekakve arbitraže i slično. Znači puno nekakve priče, puno reći ću prazne priče, a malo konkretnih prijedloga koji mogu pomoći našim građanima. Dakle, debilu jedan maloumni. Svaka čast tebi na toj plinovodnoj cijevi iza tebe s kojom si se fotkao da ljudi imaju dojam da nešto radiš, ali tebi ni to nije dosta, nego eto ti baš moraš reći da ti i tvoja vlada radite na energetskoj neovisnosti Hrvatske i bravo i svaka čast vama, najbolji ste, u tri galaksije vas nema takvih, no pitali su te za arbitražu koja bi mogla koštati 7 milijardi eura. I možeš li si zamisliti, dragi trudbeniče za pomoć građanima Hrvatske, koliko će gubitak 7 milijardi eura iz proračuna odmoći tim istim građanima? To je više od četvrtine proračuna. I sad kad netko iz oporbe ima stvarni prijedlog da ovo preveniramo, kad priča zbilja nije prazna, ti kopiraš loše stil onog svojeg šefa koji tako izbjegava pitanja i zvučiš kao zadnji moron koji ne zna konkretno odgovoriti na konkretno pitanje i razuman prijedlog, nego priča prazne priče o tome kako eto vi tu nešto radite, a drugi priča prazne priče. Ljudske kvalitete, nema što. Ali evo, kako prosječan građanin vidi Filipovića i mnoge njegove kolege ministre? Pa to je jednostavno pakao. Znači to vam je nešto u principu kao da ste na teškim drogama u nekakvom svom filmu i jednostavno nemate veze sa realnošću. Znači novac vam su samo brojke i to je to. Lažete svima, živite dvostruki, trostruki život. Šalim se, čovjek priča o svojoj kockarskoj prošlosti, ali baš mi je zvučalo kao opis ministra Filipovića. Ali dobro, Filipoviću nitko bar ne puše za vratom kao ministrici poljoprivrede. Mariji Vučković. Udi kako zapamti to ime. To je bezlično. E, protiv koje su se u prosvjednoj blokadi organizirali poljoprivrednici? Poljoprivrednicima je dosta. Kažu, država je uništila slavonskog seljaka. Žalosno šta smo dočekali. U svojoj državi šuma, zemlja, voda, sve imamo, a mi sirotinja. I zato su danas izveli svoje traktore na nekoliko graničnih prijelaza u Osječko-baranjskoj i Vukovarsko-srijemskoj županiji. Ali ne blokiraju promet, barem za sad. Vladi će dati još malo vremena, ali na prometnicama će biti, kako najavljuju, danima. Izađite iz svojih toplih domova i svojih fotelja, dođite na punktove, podržite seljake, jer mi ovdje ne borimo se za sebe, mi se borimo za vas, a vi se morate boriti za sebe, jer mi smo svi krojači svoje sudbine. Prokletstvo resursa. Da objasnim onom prvom poljoprivredniku, prokletstvo resursa. Kad zemlje bogate nekim prirodnim resursima, budu siromašne države. Tako i mi valjda. Upropastio nas turizam. A što se pokrovca tiče, tu sam ostao skroz zbunjen. Oni se ne bore za sebe, oni se bore za nas. A mi se moramo boriti za sebe jer svatko je krojač svoje sudbine. Iako seljaci kad prosvjedu bore se za nas, pa zapravo kroje našu sudbinu, no ko se onda bori za seljake i kroji njihovu sudbinu? A znam, oporbeni političari. Prosvjede podržava oporba, koja i dalje traži opoziv ministrice Vučković. Sve je ošlo u propast. Znači, ministrica je zakazala, radi se o osobi koja na moje pitanje u Saboru je li ikad bila na slavonskoj svinjokolji, odgovor je bio nije. Ajme, ako to nije za hitno streljanje ministrice poljoprivrede, ja ne znam što je. Nikad nije bila na svinjokolji. Nikad nije svinji pucala iz pištolja u čelo. Nikad nije zarila nož u vrat svinje i pustila krv. Nikad je nije ošurila brenerom, rasporila svinju na polutke, čistila crijeva od govana da budu spremna za kobasice, kulenove seke i kulene. Nikad nije topila mast i radila čvarke. Nikad nije popila previše rakije i potegla nož na susjeda kojeg baš i ne voli. Pa ne može biti ministrica poljoprivrede nikako ako nije okusila čare svinjokolje. Još ako nikad nije vozila traktor, vršila s kombajnom, kokoši sjekirom odrubila glavu, brala grožđe i masline, jahala magarca, mrežama lovila ribu, okopavala krompir, muzla kravu, kozu i ovcu, zaklala konja, tovarila sajsko gnojivo, ha, sigurno nije ništa od toga jer je žena ekonomistica i nije imala nikakve veze sa poljoprivredom, čitavu karijeru od
1997. kad je diplomirala do 2016. kad postaje zamjenica Tolušića, koji je bio itekakav stručnjak za vinogradarstvo, osobito kad je trebalo izmuljati europske novce i počupati već posađen vinograd. Tako da, nakon smjene, Vučković definitivno i ja mogu biti ministar poljoprivrede. Bio sam na 15-ak svinjokolja, vozio traktor i kombajn, hranio sam svinje, ovce, koze i zečeve. Ako su to kvalifikacije, eto me. S tim da su te svinjokolje nešto čak se ipak nerado sjećam. Malo sam licemjer, priznajem. Volim sve te proizvode sa svinjokolja, osim krvavice i čvaraka. Ali ono, nije mi svinjokolja baš neka uspomena iz djetinjstva. Svaćam da je to običaj, poštujem trud, rad, znanje koje stoji iza toga. Samo meni je to jedan od jezivijih običaja u Slavoniji. Ali imam jednog sasvim normalnog čovjeka koji čak i nije iz Slavonije, a koji mi svinjokolja bila vrhunac njegovog djetinjstva. No Mostovac Grmoja danas ponosno uvjerava kako razumije probleme svinjogojaca. U Metkoviću, dakle, to je praktički centar grada, na Platanu smo imali svinje, dakle, i dva glavna događaja u godini su bile svinjokolja i pečenje rakije. Tako da, imam i videokazetu iz 91. dakle, sa svinjokolje, dakle, tako da često to gledamo u kući i prisjećamo se tih dana djetinjstva. Ako ovo nije nešto najluđe što ste ikad vidjeli ovog tjedna, ništa nije. Ozareni Grmoja prisjeća se svinjokolja u Metkoviću kad je bio 10-godišnjak. Ali ne samo da se prisjeća, on ima snimku svinjokolje. Jer eto, mislio sam da je snimanje ljudskih sprovoda najluđa stvar u Slavoniji, ali evo, ljudi u Metkoviću snimaju svinjokolje. Naravno, onda kad si snimio tu svinjokolju, red je da se i pogleda. I to često! Često se gleda snimka svinjokolje da se prisjeti djetinjstva. Marcela Prusta i povratak u Kombrej s onim kolačićem, Grmoja se s VHS kazetom vraća u djetinjstvo. Skvičanje svinja pred klanje, potoci krvi i izmet iznutrice, meso što se reže i melje, sol, paprika, mast i miris čvaraka. I nadam se da na kazeti piše Metkovska pastorala, svinjokolja 1991. Tako da evo, Grmoju za ministra poljoprivrede ili barem na razgovor sa psihijatrom Petrovom. Nego, vratimo se mi našoj vrhovnoj ljudskoj kvaliteti, premijeru Plenkoviću kojeg su prosvjednici zvali na svinjokolju. Ne, nisam nikad u životu bio na svinjokolji i ne prihvaćam poziv. Okej. Ljuci mi nešto, Plenki. Možda da zakolješ neku svinju i smiriš se malo. Viš Grmoju kako je veseo oko toga. A što kažeš na te prosvjednike i njihove zahtjeve? I premijer danas ponavlja da je vrlo jasno tko zapravo stoji iza ovih prosvjeda. Pa nećemo valjda pustiti da u eteru stoji vijest da su seljaci ti koji prosvjeduju, su ljuti na vladu. Ne, riječ je o manjoj skupini ljudi koji se možda bave poljoprivredom, mnogi od njih se ni ne bave svinjogojstvom, koje orkestriraju političke stranke, točno imenom i prezimenom, DP, Most, Suverenisti i još neke sitne. Dakle, moramo to reći. Ah ti, traktoraši, šatoraši, pa što ih ne odeš posjetiti u Slavoniju, a? Kad si bio oporbeni političar i eurozastupnik i ti si navratio kod šatoraša u Savskoj i dao im podršku. Branitelja je 500.000, pa i za šatoraše se moglo tad reći isto ovo što si ti sad rekao za ove poljoprivrednike i svinjogojice. Da je to neka izmanipulirana manjina među kojima je jako puno članova DP-a, Mosta i Suverenista. E isto to je vrijedilo za šatoraše. Izmanipulirana manjina branitelja, samo oporbena stranka je tada bila HDZ. I tada si ti bio ozareni Grmoja na terenu i pričao svima kako si rad gledao na VHS-u. Ali tad je to bilo okej, prije 9 godina. I uopće nije bitno jesu li ovi prosvjednici u pravu, nego ako ti misliš da je to sve samo predizborni politički skup, onda se tebi i tvojoj stranci događa ono što zaslužujete. Jeste takve političke inovacije uveli u Hrvatsku i sad vam se obijaju o glavu i neka. A znam ja, Laki, da nisi zbog toga nervoza, nego nešto drugo tebe svrbi.
Premijer Andrej Plenković odbacio je tvrdnje da je vlada isplatila Geodetskom fakultetu za potrebe snimanja krovova nakon zagrebačkog potresa novac iz europskih fondova. Ne samo da se okomio na ured europskog tužitelja, nego i na Telegram koji sustavno prati tu priču. Ali ovdje vrlo jasno odbacujem napor samo jednoga izvora koji optužuje mene i ministricu da ne govorimo istinu. Dakle, sad više nije u pitanju što je u biti bilo, nego da li ministrica ili ja slučajno lažemo. E, budući da mi ne lažemo, nego govorimo istinu, a to govorimo temeljem podataka i to Ministarstva kulture i Ministarstva financija, onda je stvar jasna. I to je dobro da razumiju svi, uključivši i ljude koji rade u uredu Europskog javnog tužitelja u Zagrebu. Uključivši i njih. Da su ta sredstva koja su isplaćena iz državnog proračuna. Mi morate vjerovati meni, zato što smo provjeravali navode koji su iskonstruirani, orkestrirani, netočni, lažni, zato što novac koji se transferira, bio on u svojoj ranijoj verziji evropski ili državni, je novac na kojem ne piše ova kuna ili ovaj euro je evropska. Tako piše u vašem dokumentu. Ali ono što je, gospođo Marić, jedino bitno je sredstva, a ona su mogla biti jedino isključivo iz Europskog fonda solidarnosti, taj iznos novaca i ta sredstva putem zahtjeva za naknadu sredstava nikada od strane Ministarstva kulture nisu bila zatražena niti knjižena kao sredstva iz Europskog fonda solidarnosti. I najdraži mi je ovaj dio kad kaže vi morate vjerovati meni. E, ne znam kako da ti ovo kažemo, ali ti ipak nisi onaj frajer iz prve zapovjedi Božje. Znam da si s vremenom možda stekao taj božanski kompleks, ali ti zbilja nisi Bog i ne moramo ti mi vjerovati. Umjet moramo, ali Plenkoviću vjerovat ne moramo. Znamo svi da je ovo situacija u kojoj smo stavljeni pred onaj izbor koji nije izbor. Hoćemo mi vjerovat svojim očima ili njemu? Pa nekako ipak svojim očima. Jer čak i da nam se svima blaže obratio i dao nam izbor vi možete vjerovat meni ili ne morate, mi bi opet nekako ne vjerovali njemu. A zašto? Zbog one riječi s kojom si prvotno došao na vlast, vjerodostojno. E da, vjerodostojno. Vidiš, da bi čovjek bio dostojan nečije vjere, mora je nečim opravdati. Problem s tvojom vjerodostojnošću, Andrej, je to što za 7 godina vladavine iza sebe imaš rezultat od 30 smijenjenih ministara zbog najrazličitijih stvari, ali većina njih ipak zbog veće ili manje korupcije. I sad, uništene vjerodostojnosti, ti dolaziš pred nas i kažeš da je Telegram taj koji konstruira, orkestrira, daje netočne lažne navode, a ti i tvoja ministrica ste ti kojima trebamo vjerovati. Znači, Telegram koji je nebrojeno tvojih ministara i stranačkih kolega razotkrio te svojim radom pokrenuo istražne i kaznene postupke protiv njih, i taj Telegram laže, a tebi i baš ovoj ministrici, poslije svih onih ministara uhićenih pod istragama i sudskim procesima, ali evo baš ovoj, zajedno s tobom, moramo vjerovati. E pa ne znam baš. Vidiš, Telegram je od 3. mjeseca slao upite Ministarstvu kulture i medija vezano za geodetski fakultet i bila je silencio stampa. Ministarstvo medija ne odgovara na upit medija. A Telegram za to vrijeme ima svinjokolju na Geodetskom fakultetu, pa dekanu Đapi i profesoru Pribičeviću prvo pronalaze luksuzni terenac i skupocjeni gliser, a nakon toga ide uhićenje njih dvojice plus još 27 povezanih ljudi po nalogu EPO-a zbog pronevjere i malverzacije, lažnih putnih naloga, obnove privatnih nekretnina i izvlačenja velikih količina gotovine. I vrh te ledene torte govana je 19 milijuna kuna koje je Ministarstvo kulture povjerilo Geodetskom fakultetu za snimanje stanja nakon potresa. Plenković je to sad jako zabrinulo i naljutilo što Telegram piše, a EPO sumnja da je tih 19 milijuna kuna netransparentno potrošeno na te snimke stanja, te da je to europski novac. I evo upeo se toliko jako da uglednim istraživačkim novinarima kaže da lažu, a europskim istražiteljima da ne razumiju kako to nije europski novac.
Znači, cijela ostala muljaža koju je bez ikakve kontrole Ministarstva kulture napravila geodezija, to uopće ne spori. Nego samo da novci koji su pokradeni nisu evropski. Iskreno, mogu ti novci biti jugodinari i zlatni dukati sa likom kajzera Franca Jozefa, ali ključno je da su pokradeni. Od svih nas, Hrvata ili Evropljana, i ti Evropljani smo opet mi Hrvati. A to je ono što tebe najmanje brine. Bitan je samo tvoj imidž kad dođeš u Brisel, da se ne priča kako se u Hrvatskoj mulja s europskim parama. To što je nama svima napravljeno šteta, tebe to jednostavno nije briga. Ali znam ja zašto je to tako. Nedostaje tebi, kako ono reče Anušić, ljudskih kvaliteta. Laku noć.